Koliko je dobro tvoje opšte znanje? U nastavku slijedi 5 kategorija po 5 pitanja. Koliko ih možeš tačno odgovoriti? Da li ste spremni da pokažete svoje znanje? Sretno i puno uspjeha! Đavoli trokut ujedno nosi i naziv Bermudski trokut. Na kojem se poluotoku nalazi Švedska? Na skandinavskom. Šta je po narodnosti istraživač Ferdinand Magellan? Portugalac. Gdje se nalazi najviša planina na svijetu? U Nepalu. Koja je najmnogoljudnija država na svijetu? Indija. Gdje je Kristofer Kolumbo rođen? U Italiji. Ko je stvorio fonetsko pismo? Feničani. Koje godine je potpisana američka izjava o neovisnosti? – 1776. KGB je bio tajna služba Sovjetskog saveza. Koju je bitku Napoleon posljednju vodio? Kod Waterloa. Ovo je zastava koje države? Vijetnam. Ovo je zastava koje države? Tunis. Kojoj državi pripada ova zastava? Tajland. Ovo je zastava koje države? Luksemburg. Kojoj državi pripada ova zastava? Latvija.
Autor romana Don Quijote je Cervantes. Labuđe jezero Petra Ilića Čajkovskog je balet. U koju eru spadaju Rembrandtova djela? Zlatno doba. Ko je autor djela Pustolovine Toma Sawyera? Mark Twain. William Shakespeare napisao je koliko drama? Trideset sedam. Koji je prvi element u periodnom sistemu? Vodonik. Koliko zemalja ima u Evropskoj uniji? Dvadeset sedam. Koliko igrača ima u kriket timu? 11. Koliko je godina vladala kraljica Elizabeta II? 70 godina. Sezame, otvori se povezuje s kojom figurom? Ali Baba. Koliko ste pitanja tačno odgovorili? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod videa. Ostavite nam like ako želite više ovakvih kvizova. Zapratite naš kanal ako ne želite propustiti najnovije kvizove. A u nastavku pogledajte i ovaj video.